Pizzerija San Marco u Novačkoj ulici u Gornjoj Dubravi je novootvorena pizzerija s lijepo uređenim klimatiziranim prostorom i prostranoj terasi okruženoj mediteranskim biljem. U njoj će vas poslužiti ljubazno osoblje i sa zadovoljstvom ponuditi kvalitetan izbor jela i pića. Možete kušati pice iz krušne peći, gurmanske lazanje, sendviče od pizza tijesta, lignje i papaline. Također je velika ponuda pića i kave. Dođite i uvjerite se u vrhunsku kvalitetu i odaberite jelo po vašoj želji ili nazovite i narudžba će brzo doći na vašu adresu. Dobar tek, vaša pizzerija San Marco.